Braćo i sestre, u liku oca Savija, ja na neki način vidim lik svakoga čovjeka. Vidim lik naših gastarbajtera. Vidim naše branitelje. Prepoznajem naše roditelje koji se bore da bi prehranili svoju djecu. Prepoznajem radnike koji trpe i rade u neljudskim uvjetima. Prepoznajem i današnjega čovjeka koji stalno trči za nečim. Samo da je malo veću plaću, da je malo koji dan budi godišnji odmor, da je malo ovo, da je malo ono, ali nikako da dođem do toga, evo sad sam sretan. Nikako. Prepoznajem, braćo i sestre, na neki način sve nas. Sve nas u liku oca Savije. Prepoznajem na kraju krajeva i sebe. Jednom je poznati njemački komičar Karl Valentin izjavio novinarima na pragu svoje kuće. Bio jako poznati, novinari su ga čekali na samom pragu njegove kuće, a on je novinarima izjavio da idem posjetiti sebe da vidim jesam li kod kuće. I to je bilo nekako u komičnom duhu toga komičara. Uvijek je govorio nešto što je uvijek šaljivo. Ali meni ova njegova rečenica idem posjetiti sebe da vidim jesam li kod kuće je bila dugo godina razlog ili podsjetni da redovito ispitivam svoju savjest. Da redovito posjetim samoga sebe. Da redovito nakon raspršenosti moga dana i nakon milijun obaveza znam sad pred raspelom i da vidim jesam li kod kuće. I da vidim je li me Bog posjetio umeđu vremenu dok sam možda bio daleko od sebe. I da na neki način vidim i tko sam ja, i tko je moj bližnji, i tko je moj Bog, i što je moj poziv, i što je Božija volja u mome životu. Braćo i sestre, da bismo upoznali što je Božija volja za naš život, da bismo upoznali što je sreća, što je smisao, što je radost, što je zdravlje, što je Božji plan s nama, moramo posjetiti sami sebe. Moramo vidjeti jesmo li kod kuće, kako bi u tišini svoje duše čuli onaj mio i nježan Božji glas. Slijedi me. Ili onaj mio i nježan Božji glas. Opraštam, ne griješi više. Ili onaj mio i nježan Božji glas. Volim te. Ili bilo što drugo što je nam potrebno čut u tom trenutku da ozdravimo, da oživimo i da živimo život punim plućima. Braćo i sestre, mnogima život prođe skupljajući cigle i gradeći kuće, a da nikad nisu saznali kako i od čega se gradi toplina doma, jer nisu imali vremena. Mnogima život prođe i gradeći karijeru, brinući se da im djeca imaju sve najnovije, a da im supruge nikad nisu imale supruga i da im djeca nikada nisu imala oca. Ili u obrnutom slučaju, da im supruzi nikad nisu imali žene i da djeca nisu imali majke. A da im se realno nema šta prigovoriti. Jer su uvijek činile sve što je potrebno. Kao što se realno ocu Saviju nema šta prigovoriti. Biti otac, biti majka, biti suprug, biti supruga, biti svećenik, biti redovnik. To je Božji poziv. I to nije nešto što sam ja odabrao.
ili nije nešto što sam samo ja odabrao, nego je mene netko pozvao u to. I znamo ko nas je pozvao. Bog nas je pozvao. Biti odvjetnik također, biti radnik, biti liječnik, biti profesor. I svako drugo zanimanje koje pošten čovjek može obavljati. I to je kršćanski poziv. Zašto? Zato što je kršćanin pozvan nositi svugdje Krista. I tu na neki način nema problema. Mi smo pozvani Boga nositi svugdje. Gdje god jesmo i na radno mjesto i trgovinu i kafić, svugdje smo ga pozvani nositi. Problemi, braće i sestre, nastaju onda kada mi donesemo do duše sebe, ali Boga zaboravimo. Zaboravimo Boga donijeti u svoj brak. Zaboravimo Boga donijeti u odgoj svoje djece i u pristup svojoj djeci. Zaboravimo Boga donijeti na svoj posao. Zaboravimo Boga donijeti na svoju prijateljsku kavu. Onda nastaju problemi, onda nastaju krize, onda nastaje umor, onda čovjek pomalo gubi oslonac, gubi vizu za budućnost, propada u valovlja ovoga nemirnog svijeta poput Petra. Zašto? Jer zaboravlja biti zagledan u Boga, gledati Boga oči u oči. I tada postanemo umorni. Umorimo se biti suprug. Pa si mislimo, pa evo i to što sam 5-6 godina nekome je dao svoj život i to je nešto. I ulazimo u kulturu privremenog. Umorimo se biti supruga i majke. Pa mislimo, eto, dao sam im život i 10 godina svoga života. Pa i to je nešto. I umorimo se.